Znate ko sam ja? Ja sam jedna Vesna Škrinjarić. Inače gospodin Celjak nije se htio javiti. Nema on vremena nikada za nas sve te Cišćane. Samo malo premijeru. Poštovani, možemo? Možemo! Ovako, pobjedajte naroda. Dakle, danas smo samo malo na povijesni dan. Aha, aj, izvolite, kada... izvolite, ja ću sa strane stati. Oprostite, malo sam neugodna. Hvala lijepo. Bog mi će mi oprostiti moje grijehe. Mnogi su sumnjali u završenju. Celjaka, bravo! Ajmo za Celjaka, gospodina i HDZ. Hvala gospodinu Celjaku. Koliki značaj ima izgradnja autoceste Zagreb-Sisak za gospodarsko-ekonomski razvoj? Reći će nam potpredsjednik vlade, ministar mora, prometa i infrastrukture Oleg Butković.